Kaže autor, ispravno je mišljenje imama Šafije da je da su saji, znači da je saji između Safi Merve, da je to rukn. Autor je Malikija, ali je odabrao mišljenje koga? Imama Šafije. Pa nerijetko islamski učenjaci izađu iz svoga mezheba i odabere mišljenje, znači ovaj koje vide da ima jači argument. Jer čovjek koji slijedi jedan mezheb, isključivo slijedi jedan mezheb, obični čovjek slijedi jedan mezheb, nije mu dozvoljeno da izlazi iz tog mezheba. On po svome nahođenju. Tako. Ako je pitao pa mu neko izdao fetvu, to je drugo. Ali on tek tako vidi, on sastavi sebe mezhebe i mišljenja ispredi, kaže, šta bi? Dušo moja, šta ti godi? I duša mu onda, tako, kaže i on sebe odabere ono što mu je najlakše. To je igranje sa Allahovom vjerom. To nije dozvoljeno nikod islamskih učenjaka. Ali ako on upita nekoga od učenjaka drugog mezheba ili učenjaka njegovog mezheba, pa odobro drugo mišljenje, on ga slijedi, to nije problematično. Ali on sobom ne može tek tako jednostavno on dolaziti, birati i igrati se sa riječima islamskih učenjaka na osnovu svojih prohtjeva.